bila najgora u povijesti Hrvatske. Ok. Šta sam ja rekao? Dakle, da biste u nekom razgovoru postigli nekakav epistemološki uspjeh, postigli istinu, morate imati nekakve argumente, neke dokazne razloge. Moja vlada je najgora. Njegova vlada je najkorumpiranija. To su činjeni sam tako. Imala je najviše skandala, najviše otkaza, dakle to je najgore kadroviranje u povijesti Hrvatske države. 30 ljudi, više niko ne zna gdje su, predvorili su se u biomasu, nema ih. To je činjenica. Ta činjenica, dakle, je u korelaciji sa time da je Plenković predsjednik te vlade, ne treba nam puno da zaključimo da to zbog njega. I da on zaštiti tih kriminalaca. Moja vlada je najgora. Možemo razgovarati. Ali tako HDZ-ovce razgovaraju. Tvoja vlada je najgora, ti ne voliš Hrvatsku. To je tako. I sljedeće su crne košulje. I sljedeća epizoda radi toga je Fufljavac i došao u Lisinski. Nisu ga htjeli pozdraviti 5-6 godina Karamarku. Došao je Globoški šatoraš. Običan lažak. Klinđija. Loša ekipa. I da zaključim, hladi se pivo, to će danas biti jedino, Rijeke pravde dolaze. Izliče se na to reći. A ovu političku naplavinu ljudske biomase će diluvijom biti. Biće diluvijalna naplavina. Vidimo neko skoro. To je moje poslanje i povijest će nas riješiti. Hvala. Govor nije radni.